Dobar dan, dobrodošli na još jednu tribinu u okviru YouTube kanala Kulturnog centra Novi Sad. Ja sam Jelena Todorović-Lazić i danas ćemo nastaviti onu temu koju smo prošli put započeli, a to je Estonija, odnosno njen put do članstva u Evropskoj uniji. Danas ćemo se fokusirati na onaj drugi deo, dakle šta je ona dobila, a šta možda nije dobila svojim dvodecenijskim članstvom u Evropskoj uniji. Od obnove nezavisnosti, dakle od ponovnog sticanja nezavisnosti 1991. godine, Estonija je nastojala da razvija bliske odnose sa zapadnim zemljama prvenstveno i bio je cilj da postane članica NATO-a i Evropske unije što pre, pa je tako 2004. godine postala članica obe zapadno-evropske organizacije. Postala je članica Evropske unije nakon 6 godina pregovora. Postoji neka teorija koja kaže da većina država je ispregovarala svoje članstvo za 5 do 7 godina. Ja često volim da kažem da to baš nije najtačnije, zato što imamo i mnogo drugih primjera, ne mislim pritom na Zapadni Balkan i na neke druge države. Čak i u ovim državama članicama koje su postale članice 2004. 2007. i 2013. godine, neke od njih su za mnogo manje od 5 godina završile pregovore, a neke su pak pregovarale duže od 7 godina. Ali recimo da je taj prosek tih 5 do 7 godina i da je Estonija recimo u tom proseku od 6 godina pregovaranja. 2007. godine već se ona pridružila šengenskoj zoni, odnosno šengenskom području, gde, kao što znamo, ne postoje granične kontrole između zemalja. Takođe, vrlo brzo, u odnosu na neke druge države koje su tada postale članice, postala i članica Eurozone, dakle već 2011. godine. Takođe, godinu dana pre postala je članica Organizacije za ekonomsku saradnju i razvoj, dakle 2010. A kao i ostale države koje smo do sada obrađivali, kao većina tih novih država članica, do sada je imala jedno predsedavanje Savetom ministara Evropske unije i to u drugoj polovini 2017. godine. Kada je reč o završetku sporazuma o razgraničenju sa Rusijom, ona je 2005. godine potpisala 18. maja taj granični sporazum sa Rusijom, čime su ove dve zemlje samo neznatno redefinisale granicu koju su delile već faktički od 1991. godine, od kada je Estonija vratila nezavisnost. Taj sporazum je estonski parlament Rigikogu ratifikovao 20. juna 2005. Ali postoji jedan, da kažem, problemčić u vezi sa ovim sporazumom, a to je da je Rusija naknadno, nakon potpisivanja ovog sporazuma, odbacila estonsku preambulu ovom sporazumu u kojoj se kaže, odnosno u kojoj se poziva na neprekinuti pravni kontinuitet estonske države tokom sovjetskog perioda i indirektno se zapravo u toj preambuli kaže da je Estonija bila okupirana od strane Sovjetskog saveza, što Rusija zapravo nije želela da njen potpis ostane na tom sporazumu i na toj preambuli. Ona je dakle objavila da poništava svoj potpis na tom sporazumu i da želi ponovo da pregovara sporazum o razgraničenju. Međutim, odgovor Estonije je bio takav da je rekla da nema potrebe za ponovnim pregovaranjem oko granice i da ona apsolutno nema nikakve teritorijalne zahteve oko Rusije i da što se njih tiče ta stvar sa granicom rešena. Još od početka 90. godina, a i tokom zajedničkog boravka u Sovjetskom savezu, 3 baltičke države su bile organizovala i sprovodila intenzivnu i aktivnu trilateralnu saradnju. Ta saradnja se intenzivirala, naravno, nakon njihovog sticanja nezavisnosti od 90. godina na ovamo, a istovremeno su sve baltičke države, pa samim tim i Estonija, intenzivirale saradnju sa svojim nordijskim susedima. Tako da, ako se pogleda ko su njihovi najbliže države partneri, to su upravo baltičke države, znači baltičkim državama su ostale 2 baltičke države i komšijske nordijske države. Pa je tako Estonija član međuparlamentarne Baltičke skupštine, zatim međuvladinog Baltičkog saveta ministara, saveta država Baltičkog mora, sa jedne strane, dakle to je organizacija koja okuplja Baltičke države, sa druge strane je izgradila, kao što sam rekla, bliske odnose sa nordijskim zemljama, pa je članica i nekih nordijskih organizacija. Posebno ima intenzivne odnose sa Finskom i Švedskom i članica je nordijsko-baltičke grupe 8. To je ona čuvena skraćenica NB8. Ti zajednički nordijsko-baltički projekti su vrlo česti i oni uključuju nekoliko oblasti. Pre svega se odnose na obrazovni program pod nazivom Nord Plus, zatim programe mobilnosti koji se odnose na biznis i industriju, ali i programe, odnosno projekte koji se odnose na saradnju javnih administracija ovih država. Nordijski savjet ministara ima kancelariju, ima predstavništvo u Talinu, ali ne samo u Talinu, nego ima i filijale, odnosno da kažemo ekspoziture u gradovima Estonije, kao što su Tartu i Narva. Baltičke države su također članice i Nordijske investicione banke, a pored toga one su članice, dakle sve tri su članice Nordijske borbene grupe Evropske unije. Šta su to borbene grupe? U okviru spoljne i bezbednosne politike Evropske unije postoji, nakon 2004. godine, a počevo od 2007. počelo je sa formiranjem koncepta battle grupa, odnosno borbenih grupa, i do danas postoji osnovane 18 tih borbenih grupa. To su vojne jedinice u okviru spoljne i bezbednosne politike Evropske unije, to su jedinice od oko 1500 ljudi. I Baltičke države su učesnice jedne od tih borbenih grupa koja se zove Nordijska borbena grupa. Bilo je u ovoj savremenoj historiji pokušaja da se Estonija redefiniše kao nordijska država. Dakle, ona jeste baltička nesumnjivo, ali bili su neki pokušaji da ona da se pripoji drugom regionu, da kažem tako. To je nešto što nas podsjeća na slučaj naših suseda iz bivše zajedničke države Hrvatske i Slovenije, koje su se dugo borile da se skine taj predznak balkanskog iz njihovog identiteta i da postanu više centralnoevropske, odnosno da je taj njihov identitet dominantniji od onog kome geografski jednim delom one i pripadaju. Isto tako, dakle kao Slovenija i Hrvatska, tako je i Estonija 1999. godine javile su se tendencije da se ona predstavi i pozicionira kao nordijska država. Taj prvi pokušaj se dogodio kada je tadašnji estonski ministar spoljnih poslova, koji je kasnije bio predsjednik Estonije u 2 mandata, između 2006. i 2016. godine, Tomas Hendrik Ilves, održao jedan govor na Švedskom institutu za međunarodne poslove pod naslovom Estonija kao nordijska zemlja. Zašto je uopšte došlo do tih pokušaja da Estonija pobegne od svog, da kažemo, uslovno rečeno, pobegne od svog baltičkog identiteta? Upravo je jedan osnovni glavni razlog bio taj jedna politička kalkulacija da se Estonija razlikuje od Letonije i Litvanije, koje su u tom trenutku bile države koje su sporije napredovale ka članstvu u Europskoj uniji. Ako se setimo, samo je Estonija od te tri države prva je otvorila pregovore, dakle u prvoj grupi 1999. godine, dok su Letonija i Litvanija čekale 2001. godinu da otvore svoje pregovore. Tako da je to bio taj pokušaj da oni izađu iz tog korpusa baltičkog i da se pripoje, pošto je već sam taj napredak u pregovorima bio njima tada dovoljan znak da oni mogu sebe da pozicioniraju više kao nordijsku, a manje kao baltičku državu koja su tada zaostajale, da kažem, u tom procesu pristupanja. Jedan estonski poznati istoričar, Andras Kassakamp, je 2005. godine tvrdio da je važnost identiteta, razgovora o identitetu u baltičkim državama se smanjila njihovim zajedničkim ulaskom 2004. godine u Evropsku uniju i NATO, ali je on tom prilikom izjavio da će u budućnosti ta privlačnost nordijskog identiteta u baltičkim državama rasti, znači da će imati jedan trend rasta i da će na kraju 5 nordijskih i 3 baltičke države postati zaista jedna jedinstvena celina. Po tim nekim najnovim razvoju događaja i po tim njihovim zajedničkim i aktivnostima koje su sve češće i sve učestalije, intenzivnije i saradnja koja se produbljuje, to sada deluje kao vrlo realno predviđanje. Kada je reč o jednom drugom susredu sa kojim Estonija nije baš u dobrim odnosima kao što je sa baltičkim susjedima i ovim nordijskim susjedima, dakle kada je reč o Rusiji, još od sovjetske ere naravno odnosi sa Estonije i Rusije su bili prilično hladni, iako se među njima odvijala i odvija i dalje praktična saradnja. Dakle, ne sprovodi se izolacionistička politika, dakle Estonija i Rusija sarađuju, ali prosto ti odnosi su daleko hladniji nego odnosi sa ostalim susedima baltičkim i nordijskim državama. Kada je započela ruska agresija na Ukrajinu i kada je počeo rat u Ukrajini, odnosi između Estonije i Rusije su se dodatno pogoršali, zato što je Estonija kao i ostala dva suseda vrlo aktivno podržavala Ukrajinu i podržava Ukrajinu tokom rata. Ove godine, kao što sam rekla na početku, obeležava se 20 godina od ulaska 3 baltičke države u Evropsku uniju. U međuvremenu, dakle, za ove 2 decenije, šta je ono što se promenilo u globalnom svijetu, to je, dakle, jedna neočekivana pandemija globalnih razmjera, zatim 2 finansijske krize kroz koje je prošao evropski kontinent, zatim neviđena kretanja naroda u smislu velikih migracija širom evropskog kontinenta, dakle, početak jednog rata koji pustoši Ukrajinu, jednog regionalnog sukoba koji ima vrlo ozbiljne globalne implikacije. Dakle, kada opišemo ono kroz šta je prošla Evropa tokom protekle 2 decenije, možemo da kažemo da je ovaj današnji svet mnogo nepredvidiviji i haotičniji nego onaj pre 20 godina kada su ove države stupile u članstvo, evropsko članstvo. Od 2004. godine, kada su se pridružili NATO i Evropskoj uniji, Estonija je, poput svoja 2 baltička suseda, u Briselu izgradila također reputaciju pouzdane članice koje se veruje i koja je duboko posvećena evropskoj budućnosti. To je dalo šansu Estoniji da kažemo, izvrši uticaj na Evropsku uniju i na svetsku politiku u određenoj meri, ali taj njen uticaj je dosta velik u odnosu na njenu proporciju njene veličine. Dakle, iako su tako male sve te 3 države, njihov uticaj na globalnu politiku je značajno veći nego što bi to bio uticaj nekih drugih država te veličine koja nije članica ovih zapadnoevropskih blokova. Estonija je posebno treba istaći, odigrala ključnu ulogu kao digitalna fabrika Evrope, utičući na digitalnu budućnost kontinenta. Ona je, dakle, lider u sferi digitalnih odnosa, odnosno digitalizacije. I sve te inicijative koje dolaze od Estonije, koje ona pokreće, zapravo utiču ne samo na estonske građane, nego utiču i na budućnost svih drugih evropskih građana, zato što se na njen predlog se završava finalizacija jedinstvenog digitalnog tržišta Evropske unije i pokretanje evropskog digitalnog identiteta. Dakle, tako jedna mala država je uspjela da postane lider u sferi digitalnih tehnologija, odnosno digitalnog tržišta, i to je nesumnjivo za svaku pohvalu. Da li se čuju baltički glasovi kada je reč o geopolitici? Dakle, iako se smatraju najpouzdanijim članicama Evropske unije, Estonija, Letonija i Litvanija, one su se istorijski suočavale sa ozbiljnim izazovima u oblikovanju spoljne politike Evropske unije i globalne perspektive zbog njihovog perifernog položaja, odnosno njihovog geopolitičkog položaja i blizine Moskve i složenosti odnosa, prethodnih odnosa sa Moskvom. Dakle, one jesu pouzdane, njihov glas se čuje, ali one sa sobom nose potencijalne, da kažemo, komplikacije dodatne zbog blizine i složenosti izazova i odnosa ove tri baltičke države sa svojim istočnim, odnosno ruskim susjedom. Da se vratimo na ova digitalna rješenja, odnosno na ovi digitalni uticaji, to pozitivno prelivanje estonskih inovativnih digitalnih rješenja ima potencijal ne samo da modernizuje evropsku demokratiju, već i da poboljša njenu otpornost na neke nove i buduće pretnje. U ovoj digitalnoj eri, digitalnom dobu, doprinosi Estonije su veliki i ključni u podsticanju sve većeg učešća građana i jačanja temelja evropske demokratije. U kom smislu većeg učešća građana vidjet ćete kasnije da je Estonija prva država koja je uvela glasanje preko interneta. Prva evropska država koja je uvela glasanje na parlamentarnim, lokalnim, republičkim izborima potpuno online. Dakle, zato je taj uticaj, odnosno podsticaj da se poveća učešće građana i da se jačaju temelji evropske demokratije. Kao jedna samo slučajnost i kao jedan opipljiv dokaz uspeha, jedan od uspeha Letonije, jeste što se upravo ta 20-godišnjica, odnosno ova 20-godišnjica njenog ulaska u Evropsku uniju, poklapa sa tim što je Tartu evropska predstavnica kulture. Tokom ovih 20 godina boravka u Evropskoj uniji, Estonija je morala da dokaže mnogo nekih stvari. Kada budete čuli o čemu se radi, neki od njih će vam ličiti na ono što bi moglo da bude ne problem, ali sa čim bi mogla da se suoči i Srbija, odnosno neke od ovih stvari bi mogla da dokaže, trebalo bi da dokaže i Srbija ukoliko u jednom trenutku postane članica Evropske unije. Pa šta je to sa čim se Estonija tokom ovih 20 godina suočavala? Prvo, trebalo je da dokaže da je sposobna da upravlja svojim javnim financijama. Zatim, morala je da dokaže da nije simpatizer SS-a ili neonacista. Da, pošto postoje vrlo uvrženo mišljenje o raširenom neonacizmu u tim baltičkim državama, također morala je da dokaže da Estonija neće biti plodno tlo za međuetničke sukobe, s obzirom da ima 1/4 stanovništva koja pripada drugoj naciji, dakle 1/4 ruskog stanovništva. Zatim trebalo je da dokaže da je ta manjina, da se ta ruska manjina osjeća udobno, dakle da je zaštićena i da su joj garantovana sva prava i slobode. Morali su da dokažu također da nisu samo jedna od sovjetskih republika od koje nema nikakve koristi za Evropu, da imaju bogat kulturni život, da su dovoljno zreli da budu članice Evropske unije, da nisu korumpirana zemlja, da imaju normalnu, funkcionalnu i održivu demokratiju. Dakle, sami ćete prepoznati koje su od ovih problema, odnosno izazova koje bi i Srbija trebalo da dokaže u jednom hipotetičkom trenutku, ako uopšte nekada dođe do članstva. Od tih prvih dana sticanja nezavisnosti, ali još mnogo ranije, većina javnih ličnosti Estonije je krenula u jednu intenzivnu kampanju dokazivanja da je Estonija deo Evrope, a ne ruska pokrajina, odnosno jedna nerazvijena ruska pokrajina. Rukovodstvo Estonije je bilo jednoglasno u tome da je evropski put jedini put koji država želi da sledi nakon svoje nezavisnosti. Postojale su dve partije koje su se, da kažem, protivile članstvu. To su Narodna unija Estonije, to ona je bila od početka protiv ulaska u Evropsku uniju, a kada je došlo do sprovođenja nacionalnog referenduma, postalo je jasno da se i partija centra protivila, zato što je na tom referendumu, ako se sjetite, izlaznost, odnosno procenat glasova za članstvo bio 64,5. Dakle, taj procenat je bio daleko veći u nekim drugim državama, zato su ove Zato pominjem ove dve partije koje su se tada protivile članstvu. Vidjet ćemo i do kraja da li kako danas stoji situacija sa euroskepticizmom u Estoniji. Da kažem, prvo bih se nešto generalno osvrnula šta su dobile tokom 20 godina, šta su dobile nove države članice, a onda bih se posebno fokusirala na taj ekonomski moment šta je tačno dobila Estonija od svog članstva. Dakle, Evropska unija je osnovana, odnosno njena preteča Evropska ekonomska zajednica, dakle imala je glavni cilj da se poveća ekonomsko blagostanje, zajedničko ekonomsko blagostanje. Tokom ovih 20 godina države centralne i istočne Evrope, pritom se misli i na baltičke države naravno, su takođe dosegle određene značajne razmjere ekonomskog rasta. Kao primjer za to je podatak da je 1992. godine, dakle pre samog početka procesa pristupanja, 11 budućih centralno i istočnoevropskih država, dakle ovih novih članica, mislim da više nema smisla da se zovu nove članice zato što je već prošlo 2 decenije od njihovog članstva, ali u odnosu na one prethodne i one koje su ranije postale članice, možda da bi se napravi ta razlika, može još uvek da se koristi taj izraz da su nove. Dakle, njihov BDP je bio niži od BDP-a Australije, Meksika, Južne Koreje i svih zemalja EFTA, to su države Evropske organizacije slobodne trgovine. Danas ta asocijacija nema previše država članica, zato što su 3 države 1995. godine postale članice Evropske unije, Austrija, Švedska i Finska, ali dakle BDP je bio, kažem, niži od svih tih država 1992. godine. Između 2000. i 2007. godine izvoz iz baltičkih zemalja je porastao čak 5 puta. Kada su pristupni pregovori počeli, strane direktne investicije su eksponencijalno porasle. Dostigle su 10% BDP-a u svakoj od baltičkih država, a situacija nije bila mnogo drugačija ni u ostalim državama koje su se nalazile u procesu pristupanja. Početkom 2019. godine, kada je bilo 15 godina, kada se obeležavalo 15 godina od njihovog članstva, je organizovana jedna prestižna konferencija na kojoj su predstavljene analize i zaključci šta je to što se dogodilo tokom 15 godina u državama centralne i istočne Evrope, koje su postale članice Evropske unije. I zaključak je na te konferencije da je između 2000. i 2018. godine bruto društveni proizvod po glavi stanovnika porastao u proseku za 250% u novim državama članicama, u poređenju sa samo 50% koliko je bruto društveni proizvod po glavi stanovnika porastao za Evropsku uniju u celini. Godišnji prihod po glavi stanovnika porastao je za 50% u novim državama i za 10% u Evropskoj uniji uopšte. Ovo su brojke koje nam dočaravaju koliki je zapravo stepen tog ekonomskog rasta i tih ekonomskih performansi koje su ove nove države članice, nisu sve iskoristile sve te prednosti članstva. Neke su još uvek nisu dostigle određene granice i standarde u vezi sa ekonomskim parametrima, ali Estonija recimo da je vrlo ostvarila većinu tih ekonomskih rezultata nekih drugih naprednijih država i dostigla ih. Tako je ukupno kroz Fond za kohezionu politiku tokom onih 18 godina koje sam pomenula potrošeno skoro 210 milijardi evra, od kojih je naravno procenat je bio drugačiji u odnosu na svaku državu članicu, pa je Velika Poljska dobila 99 milijardi evra, a mala Estonija je dobila 5 milijardi evra. Ali je mala Estonija sa tim novcem iz kohezione politike uspela da ceo sistem snabdevanja pijaćom vodom je nadograđen postrojenjima za prečišćavanje otpadnih voda zahvaljujući novcu samo iz ovih fondova. Evropska unija je, kao što sam rekla, doživjela jednu veliku ekonomsku krizu, ne samo Evropska unija, nego čitav svet, ali i Evropska unija je doživjela tu financijsku krizu, ekonomsku krizu, dužničku krizu, bankarsku krizu ili kako god možemo da je nazovemo. I u tom trenutku je bilo jasno da je određenim državama članicama pomoć potrebnija od drugih. Tako su se Grčka, Španija, Irska, Portugalija, Kipar, Letonija, Mađarska i Rumunija našla u jednom trenutku u situaciji nesolventnosti i na ivici bankrota. Pod okriljem Evropske unije te zemlje koje su bile u problemu su spasene od bankrota tako što su dobile neophodne kredite od institucija Evropske unije i drugih zemalja članica i to su bili krediti i pomoć u iznosu većem od 500 milijardi evra. Sprečavanjem kolapsa celog bankarskog sistema je izazvalo ogroman rast javnog duga u čitavoj Evropskoj uniji. Javni dug je porastao za 50%. U međuvremenu su, naravno, ogromne investicije otišle, dolazile u nove države članice, pa je po pitanju Estonije najveće povećanje stranih direktnih investicija došlo iz Švedske i Finske i upravo su te investicije ubrzale ekonomski razvoj Estonije. Finansijska kriza je naravno imala posljedice i na estonsku ekonomiju, vidjet ćemo kakve. Dakle, prvenstveno kao rezultat pada investicija i potrošnje, posle dugog perioda rasta brutodruštvenog proizvoda koji je bio enorman, u jednom trenutku kada je izbila ekonomska kriza, brutodruštveni proizvod Estonije se smanjio. U prvom kvartalu 2008. On je porastao samo 0,1%, a onda je drastično pao početkom 2009. godine. Pad industrijske proizvodnje je estonske privrede, koji je iznosio skoro 34%, bio je najoštriji pad industrijske proizvodnje u celoj Evropskoj uniji. Dakle, u jednom trenutku je Estonija bila na začelju po ovom parametru. Te godine je Estonija bila jedna od 5 najlošijih privreda na svetu po godišnjoj stopi rasta brutodruštvenog proizvoda, a imala je i jednu od najvećih stopa nezaposlenosti u Evropskoj uniji koja je porasla sa 4% u maju 2008. na 15,5% u maju 2009. godine. U decembru 2008. Estonija, to ipak nije bilo... To sve nije bilo dovoljno da i Estonija upadne u problem sa solventnošću i da bude na ivici bankrota kao neke druge države, pa je ona bila jedna od zemalja koja je finansirala oporavak ovih drugih država, članica koje su bile u problemu. Šta je zapravo ona uradila i kako je lako i lakše u odnosu na ostale izašla iz krize? Vlada na čelu sa Andrasom Ansipom je se odlučila za fiskalnu konsolidaciju i za smanjenje troškova zadržavanjem fiskalne discipline i uravnoteženog budžeta u kombinaciji sa paketom štednje. Šta to znači? Znači da je vlada povećala poreze, smanjila javnu potrošnju, tako što je sveobuhvatno smanjila rashode i plate u javnom sektoru. Porez na dodatnu vrednost je porastao, dakle povećali su porez sa 18 na 20%, to je bilo povećanje poreza, odmah u julu 2009. godine. I taj odmah nakon toga zabeležen i prvi budžetski deficit za 2009. godinu je iznosio svega 1,7% brutodruštvenog proizvoda. Estonija je bila jedna od samo 5 zemalja Evropske unije koja je na kraju 2009. godine ispunila kriterijume iz Maastrichta za dug i deficit i imala je treći najmanji pad, odnosno treći najmanji deficit posle Luksemburga i Švedske. Uprkos tom trećem najvećem padu, zemlja je imala najniži budžetski deficit i najniži javni dug među svim državama centralne i istočne Evrope. Dakle, vidimo da se Estonija vrlo brzo i vrlo efikasno oporavila od posljedica bankarske i ekonomske krize. Tako je ona 2009. već počela da se oporavlja, a privredni rast je nastavljen i u drugoj polovini 2010. Stopa nezaposlenosti je krenula da pada na nivoje pre recesije, odnosno pre izbijanja krize i kao nagrada za tako dobro nošenje sa bankarskom i ekonomskom krizom, ona je pozvana 2010. da postane članica Eurozone od 1. januara 2011. godine. Pre pristupanja Eurozoni, estonska kruna, dakle estonska valuta, je bila vezana za evro, a pre toga je bila vezana za nemačku marku. Planovi za pridruživanje Eurozoni su postojali još mnogo pre 2011. godine. Dizajn estonskih kovanica je bio gotov još krajem 2004. godine. To putovanje Estonije ka evru je trajalo duže nego što je prvobitno bilo zamišljeno iz jednog razloga, a to je što je stopa inflacije bila često iznad potrebnih 3% pre 2010. godine, što je sprečilo ovu zemlju da ispuni i taj poslednji kriterijum za ulazak u eurozonu. Zemlja je prvobitno planirala da uvede evro 1. januara 2007. pa zatim 1. januara 2008. i konačno je 1. januar 2011. bio taj datum kada je ona postala članica eurozone. Evropska komisija je 12. maja 2010. objavila da je svečano da je Estonija ispunila sve kriterijume i ovim svojim ulaskom u eurozonu Estonija je prva postsovjetska država koja je postala članica eurozone. U drugom tromesečju 2013. godine prosečna mesečna bruto plata u Estoniji je iznosila 976 evra. Ova cifra je konstantno rasla tokom godina, pa je 2018. ona porasla na 1310 evra, a 2021. na 1586 evra. Ako to prevedemo na onaj prosek bruto-društvenog proizvoda po glavi stanovnika, Estonija se 2022. godine sa 86%, njen bruto-društveni proizvod je na 86% proseka Evropske unije. Ako se prisetimo, Litvanija je na 90%, među tim baltičkim državama. Letonija je nešto ispod 85%. Ono što je zapravo što je interesantno, ali evo sad ću reći da nema, mislim, idem malo kasnije, jeste da je bile su neke projekcije da će do 2025. godine Estonija imala toliki rast da će bruto društvenog proizvoda, da će do 2025. ona stići svoje nordijske susede. Kažem, pošto je bila na 86%, njeni nordijski susedi su na 110, 117 i 136%. Nisam sigurna da je to ostvarivo do 2025. Ali je, recimo, dobar pokazatelj stanja estonske ekonomije, to što se nalazi, što se približava toj brojici od 100%, odnosno proseku Evropske unije po brutodruštvenom proizvodu. Estonija je skoro energetski potpuno nezavisna zemlja, kao i Litvanija. Ona se snabdeva sa preko 90% energijom od sopstvenih lokalno iskopanih uljnih škriljaca, odnosno uljni škriljac se iskopava i od toga je 90% energije se obezbeđuje za Estoniju. Alternativni izvori energije kao što su drvo, biomasa ili treset čine približno 9% proizvodnje primarne energije. Ona uvozi naravno potrebne derivate i to iz Zapadne Evrope i Rusije, naftne derivate pre svega, ali energija iz ugljenih škriljaca, telekomunikacije, tekstil, hemijski proizvodi, bankarstvo, usluge, hrana i ribarstvo, drvo i brodogradnja, elektronika i transport, to su ključni sektori estonske privrede. Jedna luka, nije tako veliki grad, ali je luka koja se zove Muuga, nalazi se u blizini Talina i to je grad koji ima vrlo modern objekat, odnosno luka ima vrlo modern objekat sa dobrim mogućnostima pretovara, dakle sa velikim elevatorom za žito, zatim sa velikim kapacitetima za skladištenje, sa zamrzivačima i potpuno novim mogućnostima za istovar nafte, odnosno tankera za naftu. Pa je kao takva, ta luka je zapravo kanal između Zapada, Rusije i drugih tačaka na istoku. Razvoj u Estoniji je uglavnom pod uticajem razvoja u susednim državama, dakle Finskoj, Švedskoj, Rusiji i Nemačkoj. To su njena 4 glavna trgovinska partnera. Vlada Estonije je povećala svoju potrošnju na inovacije od 2016. godine sa 304 miliona evra koja su namenjena samo za istraživanje i razvoj u 2017. godini. To je veliki procenat izdvajanja za istraživanje i razvoj u jednoj tako maloj, da kažemo, državi. Rekla sam ove projekcije koje su bile da će da stigne do 2025. svoje nordijske susede, Švedsku, Finsku, Dansku i Norvešku, ali mislim da kažem nije ipak toliko realno, a te iste projekcije za 2050. godinu su bile da bi ona mogla da dostigne čak i Luksemburg, ali s obzirom da se Luksemburg u ovom trenutku nalazi na 250% od proseka Evropske unije, mislim da će ove procene ipak ostati samo mogućnost, a ne i stvarnost do 2050. godine. Pomenula sam već ono po čemu je Republika Estonija najpoznatija, jeste to što ima visoko razvijenu elektronsku državnu upravu, odnosno e-government, kako se to na engleskom popularno kaže. Ta e-uprava značajno olakšava komunikaciju građana sa organima izvršne vlasti, a kao što pomenuh, građanima je omogućeno da na izbore izlaze i glasaju preko interneta. Ovakav vid glasanja je prvi put omogućen na lokalnim izborima 2005. godine, potom 2 godine kasnije i na parlamentarnim izborima. Neko će reći da je broj birača od 30.275 bio zanemarljiv, ali kasnije tokom godina sve veći broj birača je birao da glasa elektronskim putem, odnosno da ne dolazi fizički na mesto glasanja. I ako bismo probali da taj napredni izum, da kažem, sprovedemo kod nas, nisam sigurna da je ovo još uvek plodno tlo da se izbori održavaju preko interneta, s obzirom da i u ovim običnim okolnostima bude mnogo poteškoća, makar ne samo u Srbiji i u zemljama regiona, dakle da ne bude da je to samo za Srbiju, ali evo, recimo, po tome se vidi koliko je Estonija napredovala ukoliko je u većoj meri izborni sistem, odnosno glasanje, se sprovodi za sve organe javne uprave preko interneta. Počet put sam pomenula, ali treba možda podsjetiti da je i u vreme Sovjetskog saveza Estonija bila jedna od razvijenijih država i taj visok stepen razvoja je ona i zadržala i kasnije, dakle kada je postala samostalna pa i danas. Ona se nalazi među zemljama sa najvećom stopom rasta od država članica Europske unije, sa veoma visokim indeksom humanog razvoja i sa visokim procentom razvijenih ekonomskih i građanskih sloboda, kao i slobode štampe. Ono po čemu je ona vrlo poznata, a da nije samo digitalizacija i e-uprava, jeste po obrazovnom sistemu. Naime, njen obrazovni sistem je na PISA testiranju za 2015. godinu ostvario fantastične rezultate, tako što je bio, njihovi srednjoškolci su bili treći, odmah iza Japana i Singapura. Nakon sticanja nezavisnosti u zemlji se naročito intenzivno razvio informaciono-tehnološki sektor, kao i u susednoj Litvaniji. I članstvo u Europskoj uniji se u Estoniji dugo smatralo alternativom uticaju Ruske federacije, mada je uvek postojala ta evroskeptična ili čak izolacionistička strana društva koja je dugo bila nevidljiva, ali u posljednje vreme je postala organizovanija, što istovremeno donelo politički uspeh. Naime, rusofonska zajednica je upravo ta zajednica koja je, da kažemo, konzervativnija i koja deli drugačije vrednosti od estonske zajednice. Većina te evroskeptične zajednice zapravo je čini ova rusofonska zajednica. Kada je reč o podršci Evropskoj uniji, ona je u baltičkim državama visoka. Prema tim poslednjim istraživanjima koje sprovodi Eurobarometar, najveća je očekivana u Litvaniji, 79%. Građana Litvanije vidi da je članstvo u Evropskoj uniji dobra stvar. 18% kaže da nije ni dobro ni loše i samo 2% Litvanaca veruje da je to loše za Litvaniju. Međutim, situacija u Estoniji i Letoniji nije toliko optimistična, da kažem nije loša, ali zašto kažem da nije toliko optimistična? Zato što u Estoniji 67% građana smatra da je članstvo u EU dobra stvar, a u Letoniji čak 62% misli da je to dobra stvar. E sad, jedno od tumačenja ovakvog rezultata jeste što upravo ove dve države imaju veći procenat ruske manjine. Ako se prisjetimo, Letonija ima 24% stanovništva ruske manjine, a Estonija 25%. Dakle, obe imaju oko četvrtinu. I to se negde poklapa, ova evroskeptičnost u ovim dvema državama se poklapa sa tim brojem ruske manjine u ovim državama. Kažem da upravo ta anti-EU osjećanja potiču od te ruske govorne manjine i jedna od analitičarki, estonskih analitičarki kaže da postoje oni radikalni predstavnici te ruske manjine koji podržavaju Rusiju, a postoje i oni neutralni koji ne podržavaju ni Rusiju ni Evropsku uniju. Oni prosto nemaju nikakav stav. Kao i evroskeptici u tom celokupnom EU bloku, oni koji tvrde da Brisel podriva suverenitet njihovih država i da Brisel diktira sve odluke. Na tome se baziraju glavne tvrdnje ovih i estonskih euroskeptika. Na izborima 2023. godine jedna krajnje desničarska partija, Konzervativna narodna partija, čiji je sadašnji lider Martin Helme 2013. godine napravio slogan "Crnci se vraćaju", osvojila je čak 17 mesta u estonskom parlamentu koji ima ukupno 101 mesto, ali jako i zagovara evroskeptične stavove po pitanju članstva Estonije i Europskoj uniji. Ova partija se ne zalaže za izlazak iz Europske unije, već želi da se Brisel reformiše i da se sama Europska unija reformiše. Ono što je bi moglo da bude problem, dakle zašto postoji, zašto građani Estonije ne vide te prednosti od članstva? Zato što nedovoljno poznaju kako funkcioniše Evropska unija. To je najčešće objašnjenje zašto, dakle, pored onog anti-briselskog tumačenja i mišljenja, odnosno jačanja te nacionalističke struje, ovo je drugo tumačenje kada ljudi ne znaju kako ona funkcioniše. Oni svi uživaju u većini od ovih benefita koje sam pomenula, dakle u tim značajnim ekonomskim performansama koje je postigla njihova država. Oni svi uživaju u slobodi kretanja i u ostalim prednostima koje im nosi članstvo u Evropskoj uniji, ali to ne povezuju direktno sa članstvom. Da li su u pravu ili ne, ostaje da se proceni, ali recimo da sumiramo. Dakle, prešli smo sve tri baltičke države, čini mi se da se o njima jako malo govori kod nas i da smo na ovim trima primjerima mogli da vidimo dosta sličnosti, ali i neke razlike i da sam vam približila donekle kakva je situacija u ovim državama, kako su došli do Evropske unije i kako su iskoristili svoje dvodecenijsko članstvo u zapadnoevropskom bloku. Hvala na pažnji.